I pozdrav svima ljudi, danas ću vam pokazati kako da napravite generator kamena. Pa hajde da krenemo. Treba će vam lava, kupa vode i ništa više. Pošto sam ja u kreativu, naći ću negdje malo mjesta, evo ovdje. Iskopate četiri rupe, ovako četiri, pa ovdje i ovdje na primjer stavite, pre toga iskopate ovdje jednu rupu, ovdje stavite vodu, a ovdje lavu. I evo ga, radi kamen, dobili smo kamen, naravno kamen se kopa sa pikeksom. Samo ja nađem bilo, evo drveni, ono za početak. Ono, meni je, aha, da me nođe nula. Evo, na primjer, pošto sam ja u kreativu sad, ne može. Tako, ljudi moji, nije dosta bilo klipova, pa ćemo snimati, ali evo, pa da usrećimo neke fanove. I ljudi moji, to je bilo to za ovaj klip, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se u nekom od narednih, ćao!